stručnjake iz ovog područja od kojih možemo zaista puno očekivati da će u narednom periodu doprinijeti i istraživanju i primjeni praktike. Riječ o jako brzo rastućem fenomenu, pogotovo zadnjih godina kada je došlo do naglog razvoja informatičkih i drugih tehnologija i mreža. Mi ćemo također morati da ubrzamo to na neki način. Imamo kadar, imamo i mlađu ekipu, mlađe ljude koji su već prepoznatljivi i u međunarodnim krugovima kao dobri istraživači i oni koji mogu puno doprinijeti razvoju i ovim inače istraživanju ovih različitih segmenata umjetne inteligencije. Međutim, i država je ta koja će morati puno više da ulaže prvo generalno u nauku, a pogotovo ovo područje koje, kažem, veoma brzo rastuće u svijetu i mi moramo pratiti korak. Imamo potencijal, imamo kadar, ali taj kadar ne može raditi bez određenih ulaganja, bez opreme i bez mogućnosti da primijene te rezultate u privredi, jer ako dobijemo rezultate, oni budu tek tako urađeni i objavljeni kao neki naučni rad, onda mi nećemo imati puno efekta kao država od toga, niti privreda, niti društvo generalno. U naprednim zemljama sad je to glavni izazov, ne više kako dati rješenja, već kako kontrolisati ta rješenja. Recimo, pogotovo u oblasti biomedicine, kako dati neko rješenje, a da je ono zaista i dalje nepristrasno, da nije zlonamjerno, da ne može nanijeti nekom štetu, da ga možemo kontrolisati i to je jedan izuzetan izazov, da ne kažem problem vještačke inteligencije, što ona nije uvijek transparentna, nije objašnjiva, a nijedan ljekar neće baš primjenjivati nešto što nije siguran zašto i kako radi. Nama je izuzetno zadovoljstvo organizirati ovakvu konferenciju u suradnji sa Federalnim ministarstvom obrazovanja i nauke, zato što je ovo izrazito aktualna tema u svijetu, a sada napokon dolazi i u Bosnu i Hercegovinu i u ovom cijelom procesu trudimo se predstaviti neke globalne trendove i na našem tržištu. Drago nam je vidjeti da postoje autori i koautori koji su uistinu već sada pripremili zapanjujuće rezultate koji će već sada, odnosno danas i sutra, biti prezentirani u Intertehnološkom parku.